Pozdrav dragi gledatelji. Danas ćemo odgovoriti na pitanje jednog našeg pretplatnika, a pitanje se tiče toga tko su Slaveni, je li to jedan narod, je li to više naroda i povezuje li Slavene nešto više nego li samo jezik. Pa! Dakle, idemo prvo na pitanje, a ono glasi: Pozdrav! Molim vas, kažite mi vi koji ste normalni i kulturni ljudi, jer ovo pitanje ne mogu postaviti tu u grupama na Facebooku, kako ne bi došlo do rata. Pojasnite mi što znači biti Slaven, a što biti, na primjer, Rus, Poljak, Hrvat, Čeh itd. Da li su Slaveni povezani samo jezikom ili to ide malo dublje? Da li su Slaveni kao jedan narod, a sve ovo drugo, to jest nacionalnosti, možemo li to nazvati kao plemena, slavenska ili kako? Hvala velika unaprijed. E, pa dragi Ratimire, ovako stoje stvari. Prvo moram svima napomenuti da to što ću govoriti, sve to što ću govoriti, nije nekakva potpuna istina koju nitko ne može opovrgnuti ili nešto slično. Ali sve ono što ću reći temelji se na mom osobnom iskustvu i na mojim znanjima. Oni koji već duže prate naš kanal znaju da sam ja slavenski poliglot, da sam do sad svoj život posvetio među ostalim proučavanju i učenju slavenskih jezika, svih i povijesnih i sadašnjih, ali moram ipak nešto kratko reći o sebi da biste bolje razumjeli odakle dolaze moja razmišljanja o Slavenima. Dakle, ovako, bio sam rođen u dvojezičnu obitelj, slovensko-hrvatsku, pa sam već iz djetinjstva imao prilike uspoređivati i ta dva jezika, te dvije kulture i više manje čitav život proveo sam i u Sloveniji i u Hrvatskoj, nekako naizmjence. U srednjoj školi sam se počeo nekako više baviti tim stvarima, slavenstvom i tako dalje. Kad sam bio mali, nekako je okruženje bilo takvo, roditelji su nas tako odgajali da budemo rodoljubi, da volimo svoj narod, ne da mrzimo druge, nego da volimo svoj. I to su bila ona vremena onog nesretnog rata, Hrvata i Srba i ostalih. I da, tu se svašta moglo čuti u tom vremenu. Ono što želim reći, znači moj put prema slavenstvu i sveslavenskom rodoljublju je zapravo krenuo od hrvatskog rodoljublja. Pa je krenulo dalje, pa sam krenuo u školu, pa sam osnovnu školu završio u Sloveniji, srednju u Hrvatskoj. Zatim sam upisao opet fakultet, poredbeno slavensko jezikoslovlje i teologiju, bogoslovlje, u Ljubljani. Pa sam mnogo vremena naravno tamo provodio. Od toga i pola godine na razmjeni u Poljskoj, gdje sam živio, upoznavao se s Poljacima. Namjerno sam želio da me smjeste u studentski dom gdje su pretežito Poljaci, da čim više upijem jezik, kulturu, da se i sam osjećam kao Poljak na kraju krajeva. Zatim, za vrijeme studija, općenito sam ja dosta često putovao. U Slovačkoj sam jako puno vremena provodio, moj dragi prijatelj isto odatle, jer je on na pola Slovak, na pola Slovenac, pa smo ovoga često isto putovali zajedno s njime. I dobro, onda nakon što sam završio prvi dio studija, upisao sam diplomski studij povijesti u Zagrebu, gdje sam se opet prvenstveno bavio istraživanjem slavenskog identiteta, što je ono što me i danas zanima, znači kako se razvijao osjećaj slavenske samobitnosti, slavenske uzajamnosti, je li to nešto što je bilo izmišljeno u 19. stoljeću ili pak je to nešto što je zapravo Slavene pratilo kroz čitav njihov razvoj. Dakle, dok sam studirao u Zagrebu, isto tako sam krenuo na jednu jako lijepu razmjenu u Petrograd, u Rusiju, gdje sam proveo nešto više od pola godine, ili oko pola godine, tako nekako, ali u Rusiju se i danas stalno vraćam, budući da mi je supruga Ruskinja, pa eto, pa je tu još ta jedna međuslavenska veza. I ono što sam zaboravio spomenuti, kad sam studirao u Ljubljani, išao sam i na razmjenu u Bugarsku, gdje sam isto tako proveo oko mjesec dana. Znači, na svim tim putovanjima po slavenskim zemljama upoznavao sam različite Slavene, namjerno sam se družio prvenstveno sa domaćim ljudima uvijek, ne kao što je to uobičajeno kad netko putuje na Erasmus. Obično su svi stranci iz raznih narodnosti su zajedno, pa zajedno feštaju, zajedno provode vrijeme. Međutim, ja sam to vrijeme odlučio provoditi uglavnom s domaćim ljudima, ili bolje rečeno, općenito sa Slavenima, jer bilo je slučajeva kad su to bili, recimo, Poljaci, Erasmusovci i preko drugih programa razmjena. Da, uvijek sam se s njima osjećao nekako, znate, svoje, domaće. To je ipak, to smo mi, Slaveni. Naročito zato što je ta svijest o slavenstvu
rekao bih da je puno prisutnija među sjevernim Slavenima nego kod Hrvata, kao što sam vidio, ili nego kod Srba, općenito kod južnih Slavena. Mi smo tu malo valjda u šoku od događaja posljednjih 30 godina i nešto, pa slavenstvo baš i nije tako aktualno. Međutim, potpuno druga stvar je u Poljskoj, u Slovačkoj, u Češkoj, zapravo u čitavoj višegradskoj grupi, mada su tu i Mađari koji nisu Slaveni. I oni vide nekako tu potrebu da se izrazi slavenska samobitnost, jer shvaćaju da i unutar Europske unije, ako se ne držimo sami sebe, brzo ćemo se pogubiti. Kod nas je još uvijek, nažalost, ono, kud zapad okom, tud mi skokom. I to je to. Nažalost, nema nekakve svoje politike koje se nikog ne boji i koja čini sve za dobrobit svoga naroda. Dobro, ali sad sam već jako puno izokulišao, pa idemo se vratiti na našu glavnu temu. Jesu li Slaveni jedan narod? Pa tu možemo nekako razdijeliti današnji pogled i povijesni pogled. Sad, ja ne znam kako danas stvari stoje kod većine ljudi. Rekao bih da barem kod nas u južnoslavenskom svijetu to i ne znači ili ne mora značiti nešto previše puno za naše ljude. To je slavenski identitet, shvaćanje samih sebe kao Slavena. Barem nije tako izraženo kao kod sjevernih Slavena. Ne znam za druge, ali mogu govoriti za sebe osobno. Ja se zacijelo po narodnosti osjećam i izjašnjavam kao Slaven, premda je ljudima u okolini vjerojatno prihvatljivije ako kažem da sam pola Slovenac, pola Hrvat. Međutim, to je zapravo dosta veliko pojednostavljenje, jer među rođacima imam i Rusa i Čeha. Nešto što još nisam do kraja istražio, ali svakako me to zanima. Navodno imamo nekih predaka iz Slovačke. Tako da ono, više manje čitav taj slavenski svijet pokriven. I da, zato se ja i osjećam po narodnosti kao Slaven. I doista kulturu drugih Slavena isto tako prihvaćam kao svoju. Znači, meni je isto tako svoja i poljska kultura, i češka kultura, i ruska kultura, bugarska, hrvatska, slovenska. I nije mi neka moja mjesna, lokalna kultura, primjerice hrvatska, važnija od slovenske, od ruske, od poljske i tako dalje. Eto, to je što se tiče mene osobno i današnjeg pogleda. A sada idemo na taj povijesni dio. To je ono čime se stvarno već više od 10 godina bavim. Istražujem to pitanje slavenskog podrijetla. I ono što je zanimljivo, da zapravo izvori, kako stari izvori na latinskom jeziku, na grčkom jeziku, na arapskom jeziku, više manje svi govore o jednom i istom. Znači, Slaveni su im jedan narod. Bio je čak neki arapski pisac, sad se ne sjećam točno koji je bio, pobjeglo mi je iz glave. Mislim da je bio Ibn Jakub, nisam siguran. Ali sigurno ćete moći malo proguglati pa naći tko je točno to rekao. Slavenima kad bi se sjedinili, nitko ne bi bio ravan. 10. stoljeće, arapski povjesničar Al-Masudi. Slaveni su potomci Madaja, sina Jafetova, sina Noina, i od njega potječu svi slavenski narodi i k njemu vode oni podrijetlo. Tako govore mnogi ljudi koji su se trudili u toj stvari. Njihova naselja leže na sjeveru i šire se sve do zapada. Dijele se na mnoge rodove. Kada Slaveni ne bi bili tako rascijepkani i kada se pojedina njihova plemena ne bi sukobljavala, nijedan narod svijeta ne bi im se mogao oprijeti. Znači, postoje taj pojam slavenskog sjedinjenja već od 10. 11. stoljeća. Osim toga, kad gledamo izvore širom slavenskog svijeta, recimo kod istočnih Slavena, poznat je ljetopis Povijest vremenih ljet, to jest povijest, odnosno priča o prošlim vremenima, koja se obično pripisuje monahu Nestoru. Već je u njoj sadržana svijest o tome tko su Slaveni, znači svi su nabrojeni. 12. stoljeće, ruski, istočnoslavenski prostor. Povijest vremenih ljet, povijest, odnosno priča o prošlim vremenima. Bio je slavenski narod od Jafetova plemena. Narci koji su Slaveni. Nakon mnogih godina Slaveni su se naselili tamo gdje su danas zemlja Ugarska i Bugarska. Od tih se Slavena raziđoše po svijetu te se prozvaše svojim imenima prema tome gdje sjedoše. Tako su došli i naselili se kraj rijeke Morave
te se prozvaše Moravljanima. Drugi su si nadjenuli ime Česi. Oni pak isto tako Slaveni, Bijeli Hrvati, Srbi i Korutanci. Kad pak su Vlasi počeli navaljivati na dunavske Slavene, te se među njima naselili i činili im nasilje, ovi su se Slaveni naselili uz Vislu, te se nazvali Lesima. A među tim Lesima jedni se nazvaše Poljani, a drugi Lesi Ljutići, opet drugi Mazovšani, drugi Pomorani. Isto su se tako ti isti Slaveni naselili uz Dnjepar, te se nazvali Poljanima. Drugi opet Drevljanima, jer su se naselili u šumama. Opet drugi naselili su se između Pripjata i Dvine, te se prozvali Dregovićima. A drugi su se prema rijeci koja se izljeva u Dvinu i zove se Polota, nazvali Poloćanima. Tada su se Slaveni koji su se naselili oko jezera Ilmen prozvali svojim imenom te osnovali Novgorod. Drugi pak su se naselili uz Desnu, Sejm i Sulu, te se nazvali Severijanima. Tako se razišao slavenski narod, a skupa s njime i pismo nazvano slavenskim. Zatim to isto imamo kod bizantskog pisca Prokopija iz 6. stoljeća, tome da su Slaveni i Anti nekad bili jedan narod koji se ranije zvao Spori. Sredina 6. stoljeća, Prokopij. Pa čak i ime je Slavenima i Antima bilo u davnini zajedničko, jer nekad su se jedni i drugi nazivali Sporima. I to mislim stoga što sporadično razmješteni nastanjavaju zemljište. Radi toga i obitavaju na prostranom zemljištu. Jedni i drugi, to jest Slaveni i Anti, imaju isti jezik, sasvim barbarski, a ni po vanjskom izgledu se ne razlikuju jedni od drugih. Drugi autor, njegov suvremenik, Jordanes, a on pa govori da su Slaveni, Anti i Veneti dio jednog naroda koji se ranije zvao Veneti. On je usput prvi autor koji je uopće povezao Slavene s Venetima. Njima, to jest Karpatima, na lijevoj strani spram sjevera naselio se od izvora Visle po neizmjernom prostoru ljudima bogat narod Veneta, kojih se imena doduše mijenjaju već prema raznim rodovima i mjestima, no ipak oni se uglavnom nazivaju Slaveni i Anti. Ali dobro, da ne ulazimo previše duboko u to. Uglavnom, onda kod pseudomaurikija. Kako kod njih ima mnogo vođa, a jedan s drugim ne žive u slozi, nije nezgodno neke od njih pridobiti obećanjima i darovima. I napose one koji najbliže međaše, a one ostale napadati da ih ne bi mržnja na nas sve ujedinila, pa da ne postaju jedna zemlja. Dakle, taj element, posvađati Slavene međusobno da ne bi bili zajedno jači neprijatelj prema nama. I to je nešto što se onda vrti kroz povijest stalno, znate. To je već, znači, od 7. stoljeća zapisano. I onda dok čitamo te prve slavenske izvore, kako one iz Kijevske Rusi, to jest predaka Rusa, Ukrajinaca, Belorusa, tako recimo i u Poljskoj, gdje je jasno izražena ta svijest o pripadnosti slavenstvu, pripadnosti slavenskom narodu. To recimo imamo u Velikopoljskom ljetopisu, u analima Jana Dvugoša, zatim u raznim češkim kronikama, kronika recimo Kozme Praškog, Pulkavina kronika, Dalimilova kronika, tako dalje. Svi oni sadrže te elemente koji odražavaju svijest o slavenskom jedinstvu. Velikopoljska kronika to je najstariji poznati izvor koji sadrži legendu, predaju o braći Čehu, Lehu i Rusu. To je najstariji. Znači, svi oni češki izvori kasnije, to su uglavnom, da, kasni izvori. Dalje, Velikopoljski ljetopis, 13. stoljeće. Slavenski jezici potiču iz govora jednog oca, Slava, odakle su Slaveni dobili ime. Uz to, do danas nisu prestali koristiti to ime, kao što svjedoče imena Tomislav, Stanislav, Janislav, Venceslav i tako dalje. 1308. godina, 14. stoljeće. Anonimi descriptio Europae Orientalis. Opis istočne Europe. Anonima. Treba je znati da Rusi, Bugari, Rašani, to jest Srbi, Sloveni, to jest Slovaci i Slovenci, Česi, Poljaci, Prusi, to jest Pomorani, govore jedan te isti, to jest slavenski jezik,
iz čega proizlazi da je slavenski jezik veći i rašireniji od svih drugih jezika na svijetu. 15. stoljeće. Zapisi Simeona Suzdaljskog koji je putovao Hrvatskom i Slavonijom. Hrvatjani. Jezik kao ruski, a vjera latinska. 16. stoljeće. Poljski povjesničar Marcin Bielski. Kronika svega svijeta. Poljski narod je potekao iz slavenskog naroda, iz pokrajine Sauromatije, koja leži u Europi. Zatim Maciej Strykowski, ljetopis poljski, litavski, žmudski i cijele Rusi, od Mešeha, šestog Jafetovog sina i njegovih potomaka, Rusa, Leha, Čeha, doista potječu svi Rusi, Poljaci, Moskoviti, Bugari i svi koji po svijetu govore slavenski. 16. stoljeće. Vukaš Gurnjicki. Naš jezik sam po sebi nije star, nego se ne tako davno rodio iz slavenskog. Jer svi ti jezici, poljski, češki, ruski, hrvatski, bosanski, srpski, raški, bugarski i drugi, su bili najprije jedan jezik i jedan narod, slavenski. I onda slična stvar je kod južnih Slavena. Znači, kad čitamo ljetopis popa Dukljanina, vidimo da je on shvaćao kao svoje, znači kao naše vladare, možemo reći i hrvatske vladare ili južnoslavenske vladare ako želite, i Svetopluka i ove sve koji su zapravo vladali u Slovačkoj i tako dalje. Znači sve mu je to kao jedno i to je 13. stoljeće. Onda ono što je zanimljivo, ako će koga zanimati ta tema malo dublje, zanimljivo je to da slavenski pisci sve do 19. stoljeća pretežito doživljavaju slavenski jezik kao jedan. Što neće reći naravno da smatraju da Hrvati govore potpuno isto kao Rusi ili da Rusi govore potpuno isto kao Poljaci. Ne. Radi se samo o misli da je slavenski jezik jedan, a hrvatski, poljski, češki, slovački, ruski, da su sve to narječja toga jednog i istog jezika. Naravno, ne morate mi vjerovati na riječ. Ima povijesnih izvora. Za one koje zanima više, stavit ću poveznicu dolje u opisu, gdje možete posjetiti stranicu Akademija Edu. Pa koga zanima, može pročitati moj diplomski rad o istraživanju slavenskog identiteta, slavenske samobitnosti u srednjem vijeku. Tamo su znači navedeni svi izvori i tako dalje. Da sad ne nabrajem sve. I zanimljivo je da čak u Hrvatskoj, pogotovo u Hrvatskoj, su ti osjećaji slavenstva, sve slavenstva, bili vrlo, vrlo, vrlo snažni. Čak do prve polovice 20. stoljeća. To je bilo nešto što se razumije, što je, no, to je naše, to smo mi, Slaveni. 16. stoljeće, Hrvatska. Vinko Pribojević, dominikanac, rimokatolik, o podrijetlu i slavi Slavena. Ali jer sam kao dalmatinac i prema tome Ilir i konačno kao Slaven, odlučio održati govor pred Slavenima o sudbini Slavena. Zato ću na prvom mjestu govoriti o podrijetlu i slavi slavenskoga roda i u tumačenju njegova imena. Zatim ću se ukratko osvrnuti na povijest Dalmacije koja je važan dio slavenstva. Druga polovina 16. stoljeća, Mavro Urbini, Kraljevstvo Slavena, benediktinac, rimokatolik. Narodnosti i jezika slavenskoga nisu, naime samo oni, koji nastanjuju Dalmaciju, Iliriju, Istru i Karpate, već i mnogi drugi znameniti i moćni narodi, kao što su Bugari, Rasi, to jest Rašani, Srbi, Bosanci, Hrvati, Petogorci, Moskovljani i Čerkezi, te isto tako i Pomeranci. Na koncu tu su Lužičani, Kašubi, Moravci, Poljaci, Litvanci, to jest Bjelorusi kao sastavni dio države Litve, Šlezi i Česi. 17. stoljeće. Juraj Križanić. Razgovore o vladateljstvu ili politika. Ja, brate Hrvoje, često mislim na teške prilike čitavog slavenskog naroda, koji se dijeli, kako ti je poznato, na šest ljudstava. Na Ruse, Poljake, Čehe, Bugare, Srbe i Hrvate. Razmišljam kako smo na porugu svim narodima. Stjepan Radić, 1917. godina. Neoboriva je i prirodna činjenica da su Slovenci, Hrvati i Srbi po svom govoru i po svom narodnom životu, dakle etnografski i socijalno, jedan te isti narod. Šta više, sa znanstvenog etnografskog gledišta i sa gledišta socijalnog, dotično sociološkoga, ne samo da su svi južni Slaveni, dakle Slovenci, Hrvati, Srbi i Bugari,
U tome su sadržani i današnji Makedonci, Crnogorci i Bosanci, jedan narod, nego su jedan narod i svi Slaveni. Ali različiti povijesni razvoj i zemljopisna daljina, pa i rascjepkanost, a nadasve prerazličiti i preoprečni kulturni, dotični, rekulturni i politički uplivi, učiniše da imademo 6 do 9 slavenskih naroda. Ruse i Ukrajince, Poljake, Čehe, Slovake, Bugare, Srbe, Hrvate i Slovence. Uzmemo li za poseban narod još i Bjeloruse, eto nam 10 slavenskih naroda. A sa Lužičkim, Srbima i Kašubima, eto nam ih taman 12. Istina, kasnije komunizam te ideje ukrao i zlorabio, jer komunizam je zapravo u svojoj suštini internacionalizam. I on u svojoj suštini, u svojim počecima idejnim, ne mari za etnički narod. Za njega su glavne klase i to je to. A narodi nisu toliko bitni. Ali budući da je to bilo nešto čime se može osvojiti naklonost ljudi, politika je to koristila. Slično kao i danas vidimo da neke stranke koriste kršćanstvo, ali same nisu toliko moralne da bi zapravo živjele kršćanski, ali to koriste samo zato da dobiju glasove onih jadnih ljudi koji će im povjerovati da su oni stvarno za kršćanstvo, razumijete? Ali dobro, to je druga stvar. Dakle, možemo spomenuti samo nekoliko hrvatskih, istaknutih hrvatskih panslavista ili zastupnika slavenske ideje, sve slavenske ideje. Pa tako recimo imamo Vinka Pribojevića, koji je zapravo prvi koji u Hrvatskoj spominje legendu o Čehu, Lehu i Rusu, ali on je neko vrijeme života proveo u Poljskoj, pa je vjerojatno o tome doznao iz poljskih izvora. Zatim imamo Mavra Urbinija, pa imamo velikog Juraja Križanića koji sasvim jasno govori o jednom slavenskom narodu. Kod njega je to nedvojbeno. Pa onda imamo Strossmayera, pa imamo Radića, pa imamo zapravo cijelu vojsku jako znamenitih, poznatih velikih Hrvata. Međutim, onda u 19. stoljeću se dešava jedan zaokret koji zapravo započinje Antom Starčevićem, koji je u svojim počecima isto imao takve slavenske rodoljubne misli, ali se zatim od toga maknuo, pa se nekako ograničio na hrvatski prostor, pa njegov sljedbenik i nastavljač njegovog rada, Josip Frank, koji zapravo ni nije bio slavenskog podrijetla, nije bio Hrvat, bio je kulturno Hrvat, recimo to tako. I onda sve dulje i dulje i dulje od tih pravaških struja razvija se element koji se o drugim Slavenima zapravo izražava dosta negativno. Mogli bismo to reći da je to ta frankovska struja koja danas nekako svjesno ili nesvjesno vlada u ovom vidljivom, glasnom političkom sloju društva. I to je recimo ta struja koja vidi Hrvate zasebno od svih Slavena. Znači ima, tu je Zapad i mi smo tu Hrvati, ali mi nemamo ništa ni Srbima, ni s Bosancima, ni Slovencima. Ne, mi smo baš Zapad, takav Zapad da možemo biti, ne znam, francuska provincija ili savezna država SAD-a. To je do toga na kraju ovoga dovelo. Ali srećom, još uvijek ima i u Hrvatskoj ljudi koji se smatraju Slavenima, dakle nisam ja jedini kojemu je to nekakva narodna odrednica. I ono što je zanimljivo, da zapravo ti identiteti koje mi danas poznajemo, znači današnji Hrvati u današnjem smislu ili Srbi u današnjem smislu ili Slovenci u današnjem smislu, to je nešto i tebi. znači to je nešto što se oblikovalo i učvrstilo tek u 19. i 20. stoljeću. Svakom ko želi dublje zagrepsti u povijest Hrvatske, onaj koji će baš čitati izvore, vidjet će da ta slavenska svijest postoji i da je jako jaka. Ajdemo malo porazgovarati još o činiteljima narodnosti. Znači, u nekom povijesnom vidiku, ono što je nekad činilo narod, imamo predaju, odnosno svijest o stvarnom ili zamišljenom pretku, zatim imamo zajedničke pravne običaje. Naravno, to je više povijesna kategorija, budući da danas i onako većina Europe koristi rimsko pravo, dorađeno na neki način i tako dalje. Ali, kod starih Slavena, kad gledamo, recimo, zanimljive su neke usporednice u ruskoj pravdi, to je 12. 13. stoljeće, tako nešto, i Vinodolskog zakonika, zatim zajednički jezik. Jezik nipošto nije najvažniji, ali svakako nešto određuje. Zatim zajednički kult. Što se tiče Slavena, tu zapravo ima jedna jako zanimljiva knjiga na hrvatskom jeziku. Pa ću
pa ću vam je pokazati. To je Hod kroz godinu Vitomira Belaja. Knjigu bih svakako preporučio na čitanje svakom koga god zanima staroslavensko, starohrvatsko bajoslovlje. Znači tu opet vidimo da je bio nekakav zajednički kult. Zajednički bogovi. Jeste, postoje neke razlike, ali to su nekakve lokalne razlike koje ipak u glavnim činiteljima pokazuju jednu opću slavensku sliku. I na kraju imamo i zajedničke običaje. I sve to, eto, sve to čini jedan narod. A dakle, na pitanje povezuje li Slavene samo jezik, ja bih svakako odgovorio negativno. Nipošto samo jezik, puno više toga ima, puno više toga, od narodnih pjesama, recimo, u suvremeno vrijeme možemo reći i mentalitet, primjerice slavenski. To kad mi uspoređujemo recimo hrvatski mentalitet sa slovenskim i srpskim ili ne znam ruskim, pa nam se čini različit. Da, ali onda pokušajmo usporediti recimo mentalitet Rusa i Slovenaca i Hrvata i Poljaka s njemačkim mentalitetom. Odmah će nam se stvoriti grupe, svi Slaveni su ovdje, a Njemci su ovdje, recimo, po mentalitetu. Ne moraju biti Njemci, mogu biti Francuzi, recimo, oni su ovdje. Znači, tek kad usporedimo s neslavenskim svijetom, vidimo koliko smo zapravo slični. Isto još jedna zanimljivost što mogu reći što se tiče jezika i naroda, jel? Mi danas imamo te državne granice naše. Ali zapravo kad bismo gledali po kulturi, po običajima, evo na primjeru Hrvatske, Zagorac i Dalmatinac su kulturno dosta različiti. Jedan živi uz more, pa ima naravno i ritam života koji je tome prikladan, drugi živi u unutrašnjosti. I opet, sva kultura se vrti oko toga. Recimo, jedan Zagorac i jedan Slovenac po mentalitetu, po običajima, pa zapravo po svemu, su puno sličniji međusobno nego što su Zagorac i Dalmatinac. Međutim, i Dalmatinac i Zagorac danas se smatraju Hrvatima. I tu vidimo da su to nekakvi uvjetni pojmovi, jel? I onda još nešto. Jako je teško među Slavenima odrediti točnu granicu. Pogotovo među jezicima. Recimo već granicu gdje završava slovenski, gdje završava hrvatski jezik. Teška ta granica, zato jer ima nekakve prelazne oblike, recimo slovenski, pa je kajkavski, pa je štokavski, čakavski itd. I onda opet narječja u istočnoj Srbiji već imaju puno elemenata karakterističnih za bugarski jezik. Opet Bugari u Besarabiji itd. Oni opet imaju rusificirani, odnosno ukrajinizirani nekoliko jezik. Ukrajinski jezik na jugu Rusije prelazi lagano u ruski. Ruski prelazi gore u bjeloruski. Bjeloruski prelazi u poljski. Poljski u češki, slovački itd. Znači, nema te čvrste granice. Međutim, kad to isto pokušate napraviti s recimo Slovenijom i Austrijom, razlika je očita. Znači, nema onog laganog prelaska pa nekakvog miješanog slovensko-njemačkog jezika. Ima tih elemenata njemačkih u slovenskom ili slovenskih u njemačkom kod granice, ali to nije cijeli sustav, kako bi to rekao, to nije baš jezični sustav neki organizirani, to je više ono nasumično. A ono što je zanimljivo čak iz genetičkog vidika, genetička slika svih Slavena je zapravo jako slična. Kod muških su prevladavajuće tri haplogrupe, svima poznate vjerojatno R1a, zatim I2a i R1b. To su znači prevladavajuće grupe. To se tiče čitavog proučenog genetskog sastava. Čini se da su dva ta genetska bazena prisutna među Slavenima. U prvi spadaju Rusi, Bjelorusi, Ukrajinci, Poljaci, Česi, Slovaci, Lužički Srbi i Slovenci i sjeverozapadni Hrvati. To bi reklo Kajkavci, Čakavci djelomično, jel? To je jedna grupa. A druga grupa su štokavski Hrvati, Srbi, Bošnjaci, Bosanci, Crnogorci, Makedonci i Bugari. I opet, tu se vide te neke sličnosti. To je zanimljivo. Dakle, čak i ono čega se suvremene, malo liberalnije struje boje, je to da zapravo ima i nekakvih rodovskih veza. To jest, ne samo zamišljenih rodovskih veza, nego zapravo rodovskih veza kojima smo svi mi povezani. Još na to pitanje o narodnosti, povezuje li Slavene samo jezik? Još bih dodao jedan hrvatsko-slovenski primjer. Recimo iz mog osobnog iskustva i osobnog iskustva drugih ljudi koji žive u takvim područjima, je to da ti ljudi imamo rodbinu i s jedne strane i s druge strane. Dakle, i u Sloveniji i u Hrvatskoj. Kako to? Sad su ovi neki Slovenci, neki su Hrvati. Ali što je zanimljivo, to nije nešto što bi sad krenulo, što je jučer krenulo, sad su se počeli ženiti međusobno. Ne, nego čak kad idete po koljenima natrag. I na kraju,
Ono što bih želio reći, da odgovorim na zadnje pitanje. Da li su Slaveni kao jedan narod, a sve ovo drugo, to jest nacionalnosti, možemo li to nazvati kao plemena slavenska ili kako? Pa eto, ja u svojem shvaćanju koristim neke prijedloge koje je dao Križanić. Ako bismo razradili čovječanstvo, od čovječanstva do pojedinca, imamo sljedeće razine. Prvo imamo čovječanstvo. Čovječanstvo se dijeli na narode. To bi bili Slaveni. Slaveni su narod. Narodi se dijele na ljudstva. Znači Slovenci, Hrvati, Rusi, Poljaci. To su sve ljudstva slavenskog naroda. E sad, što se tiče plemena, to nije baš najsretnija riječ za opredjeljavanje nižih razina, pogotovo jer su one među Slavenima prvenstveno zemljopisne, recimo Zagorci, Slavonci, Dalmatinci, to su prvenstveno zemljopisne oznake. Međutim, ako baš želimo u neko staro povijesno vrijeme ljudstva, bismo mogli podijeliti na plemenske saveze. Više plemenskih saveza zajedno sa zajedničkom ideologijom čini ljudstvo. A plemenski savezi opet načinjeni su od malih plemena. A svako pleme je načinjeno od nekolikih rodova. A svaki rod sastoji se od obitelji. A svaka obitelj od pojedinaca. I eto, to je nekako moj odgovor. Ja dakle svakako smatram nas Slavene jednim narodom, mada razjedinjenim. Nismo jednolik narod. Mi smo dosta raznolik narod zapravo. I naravno smatram da treba poštivati posebnosti svakoga, ali i međusobno što više razgovarati, družiti se i jednostavno upoznavati jedan drugoga. Jer baš u tome počinjemo vidjeti sve svoje razlike, a još više sličnosti. E sada, dragi gledatelji, mene zanima kakav je vaš pogled na čitavu tu stvar. Smatrate li vi Slavene jednim narodom? Ako da, zašto da? A ako ne, zašto ne? Koja su vaša razmišljanja o tome što je to narod, a što nije narod? I još, što vi mislite, povezuje li Slavene samo jezik ili ipak tu ima nečeg malo dublje? To je to za danas. Ako nekoga još zanimaju nekakva pitanja vezana naravno za Slavene, za slavenske jezike, za slavensku povijest i svašta drugo što je još povezano sa Slavenima, možete nam uvijek pisati ili u komentare ili preko Instagrama. Možete posjetiti i naše stranice na Facebooku ili Vkontakte. Ako želite, možete nas podržati na Patreonu. Pa eto, veselimo se novim pitanjima. Budite mi dobro i pozdrav!